ide iz kontrole ženskog tijela, u stvari koji je vezan nekako uz osjećaj nacionalnog identiteta. Je li to to? Ili mislim, u čemu je stvar? Zbog čega smo toliko u red, ok, kao imamo taj nacionalizam, mi smo najbolji, ne volimo druge, ali nemamo samo to, nego je tu ulazi i vrlo jasna ta komponenta, ali ne morala kao tako, nego baš seksualno čudoređa. Ja ću samo kratko, inače, sviđa mi se kako Viktor propovijeda, tako da dobio je malo teha. mislim da pitanje usko vezano pitanje seksualnog morala i čistoće i nacionalnih identiteta, mislim da je to vrlo očito kod nas i mislim da je to vezano uz čvrste politike identiteta. Čvrste hijerarhije, vi imate jedan seksualni identitet, ne možete imati dva seksualna identiteta, vi ste, kako da to kažem, a da budem jasan, mislim da sve te politike, zašto se, ne znam, Hod za život, zašto se pjeva Thompson, a ne pjeva se, ne znam, Oh Happy Day. Neka cijeli ovaj svijet. Ili neka cijeli ovaj svijet. Naprosto zato što i to jesu snažne... Mislim da se tu ide, da je to snažna želja za čvrstim identitetima. Ta ista Regina Amicht Quinn je neki dan, Tena Erceg je objavila jedan odličan članak u novinama, u novostima u vezi Pape Franje, gdje je također Regina bila sugovornica, gdje je baš govorila o Papi Franji kao jednom onako vrlo zanimljivom liku koji kada je pitanje izbjeglica je vrlo zastupan, ajmo to tako reći, fluidan identitet, kada su moralna pitanja zastupa iznimno čvrsti identitet. I to je dosta zanimljivo budući da oni koji jesu protiv izbjeglica su također protiv pobačaja, su također za čvrsti nacionalni identitet. Ali mislim da Drago tu može puno biti pametni. Ma, Viktor je već to kazao. Mislim da ovo spajanje nacionalnog identiteta pa te nekakve seksualne rigoroznosti, ili ono ima veze sa tradicijom, sa tradicionalnim slikama, nekakve poželjne, ne znam, zamaštane obiteljske, biološke kojeve zajednice, a to vas onda vodi ako malo dublje zakopate do fašizma. Jer to su, dakle kad vi ne možete podnijeti razliku, kada toliko inzistirate na takvim nekim, dakle, stavom elementima, na čistoći vlastitih redova ili te neke zamišljene neke svoje zajednice, onda vi zapravo operirate s nečim što je vrlo, vrlo opasno. Vraću se još jedan put na onaj tvoj primjer na početku. Mislim da su to dvije posve različite stvari. Kada, dakle, netko iz, dakle, vjeričke perspektive se bori za očuvanje šuma i voda, dakle, za opće dobro, je nešto, je posve drugo od pokušaja da se, dakle, drugima uskrate, dakle, prava ili prostor slobode odlučivanja, kao što je slučaj o ovome čemu ste ti, Viktor, govorili, dakle, o tome da se, dakle, naprosto jedna, dakle, svjetonazorska slika nametne preko vlasti cijeloj, dakle, društvenoj zajednici. E, to je sada muka za dakle, uopće za religijske zajednice, koje se sad pasite i to, koje se uglavnom, koliko god se ne mogu po nekom nacionalnom ponekada ključu, pa i nekim razlikama unutar vjere, uvijek se susreću i nađu zajedno tamo u tim pitanjima koje smo spomenuli. Uvijek su skupa. Ako je to riječ o zdravstvenom odgoju, obrazovnom odgoju, o seksualnim slobodama, uvijek ćete vjerske zajednice naći da su skupa, da zajednički nastupaju, uz vrlo rijetke iznimke. Ja zastupam stali i smatram da, još što je Viktor na početku kazao, da religija treba, ne može se ni svoditi, niti bi to bilo dakle, moguće bez opet povrede, ne znam, ljudskih prava i bez diskriminacije, dakle, samo ne isključivo neku osobnu ili kućnu neku razinu. Dakle, ona pripada također i društvu, javnosti, ali ona bi negdje trebala u tom smislu biti, dakle,
korektiv, inspirativ jednog društva, a sekularna država je onda dužna ograničavati te utjecaje tamo gdje se to pravi. Danas se puno govori o pravima i vjerskim pravima. Ja mislim također da se mora govoriti i o ograničavanju tih prava. Ali, kao što je već utvrđeno, budući da ovdje sekularna država i uopće na našim prostorima samo nominalno postoji, one su jako pustile, dakle, to i odgovara, dakle, praktično, one osjetljiva društvena pitanja prepuštaju vrlo često, baš na ovom području, da ih rješavaju, dakle, da ih rješavaju vjerske zajednice. Što je uznemirujuće, zastrašujuće za jedno društvo. Dakle, neovisno o tome kako netko može, da katolici imaju pravo, ili ne znam, pravoslavci, da misle o pobačaju šta misle. Ali ne možete svoj stav i svoje mišljenje, ne možete nametnuti da ono bude obvezujuće za državu i da država taj stav brani zakonima i da pritome progoni prekršitelje takvih stavova. To je naprosto nedopustivo. Samo izvukao sam iz Dragine knjige, samo kratko smo pri kraju. Inače, govorimo, ne govorimo o knjizi, ali knjiga nam je povod. Dragina knjiga Kralj su Božji nacionalizam po meni je vrhunsko djelo sjajne publicistike. Mislim da je to nešto knjiga koja će zajedno s ovom koju je napisao prije nekoliko godina Zlato i Damjan, za jedno 30-40 godina kada će nekoga zanimati stanje, religijsko stanje svijesti na ovim prostorima, mislim da je, ne da mislim, nego sam uvjeren da će Dragine knjige opstati kao što su recimo opstale u Srbiji knjige Mirka Đorđevića ili recimo u Hrvatskoj, to jest i Bosni i Hercegovini Ivana Šarčevića, također Željka Matešića. Tako da mislim da Drago spada u taj dio i mislim da je obavezno, možete ju kupiti tamo, svakako ju pročitajte. I kupite, našao sam samo kod vjerskog govora u javnosti, uplitanje religije u javnom prostoru, našao sam jednu jako zanimljivu citat Josipa Markušića koji Drago spominje u ovoj knjizi. Znači, Josip Markušić je bio provincijal Bosne Srebrene do 60 i neke, je li tako? I bio je za vrijeme Drugog svjetskog rata. On kaže ovako, dolaze vijekovi socijalizma i nikom silniku neće poći za rukom da ovaj ogromni pokret uguši. Nije moguće braniti današnji kapitalizam. E sad pazite ovo. Naše radnike moramo okupiti i organizirati u kršćanske socijale, treba održati vjeru u radništvo, promicati radničke probitke, društveni se red mora znatno promijeniti, ali dužnost je naša da ga nastojimo promijeniti u duhu evanđelja, odnosno pravedno. Tu se vidi jasno da on ne ide sa identitetskim politikama u javni prostor, nego zapravo ide sa socijalnim pitanjima i zapravo njemu duh evanđelja ne znači biti Hrvat katolik koji vjeruje u seksualnu čistoću i protiv pobačaja je, nego zapravo vjeruje u pravednost i u pravedno društveno uređenje i on zapravo onda iz svoje religijske perspektive se pridružuje tebi, ne znam koji si civilni aktivista, ateista, u izgradnji tog pravednijeg društva. Super. Ali možemo sada pomalo uvaditi kraju sa nekim pozitivnim mislima, ima li nečeg? Pozitivno. Hoće li budućnost religije ići više ka ovome ili će više ići ka ovim identitetskim stvarima? Ili će sekularnost biti shvaćena kako je Marine Le Pen shvaća, a to je da sekularna država ne dopušta da se svinjsko meso označi u školskim kantinama, ali je petkom riba. To je neku pozitivnu vijest. Ne znam, ništa o tome kazat, ali htio bi ovo reći. Puno se piše o tome sada, ovih zadnjih godina, desetljeće, da će 21. stoljeće biti stoljeće religije. Ja također mislim da će biti stoljeće religije, bit će također i stoljeće i vidimo to i novih ateizama. Dakle, kako će to sve skupa ići, ja mislim da će religije teško, vrlo teško religijske zajednice napuštiti te takozvane svoje, dakle, ideološke utvrde, tvrde identitete. A opet s druge strane se ipak i nadam negdje da možda da će u tom nekom hodu i dugoročno opet nekako se pojavljivati i ljudi, možda i preko
boljeg i obrazovanja, toga koji će napuštati koncepte mišljenja koji su sada dominantni. A da će pri tome vrlo važnu ulogu igrati, dakle, sekularna država, moramo imati neki okvir društvene zajednice, da će to biti iznimno važno i ovdje kod nas i na to je naravno, to je naravno neupitno. Ne na ovakav način kako to kod nas funkcionira trenutno na ovim prostorima. Ok, hvala. Hvala svima, hvala Drago, Zoran, Viktor, hvala vama što ste došli. Ivana, će vam se obratiti. Možda da odjavim ovaj skup za večeras. Hvala vam svima. Ja bih samo uzela se zapravo kao jedan od organizatora da nešto kratko prokomentiram. U cijelom ovom festivalu koji se bavi vrlim novim svijetom i onako fokusiran je dosta u budućnost, moram priznati da ne znam da li mi više ispunjava zadovoljstvom ili nezadovoljstvom da je najživlja rasprava potekla oko Stepinca, da se najviše publika angažirala u tom pitanju, tako da misao za kraj je mislite o tome. Znači, dođete doma i mislite o tome da smo najžešću raspravu, zapravo i najjaču reakciju imali vezano uz Blaženika koji je živio dosta davno. Hvala svima vama večeras na angažmanu, hvala publici i nadam se da ćete nam doći i sutra, također sutra navečer panel diskusija o jednom vrlo aktualnom pitanju, a to je pitanje migracija. Na njemu će sudjelovati također Isusova Tvrtko Barun, iransko-francuska spisateljica Marija Mađidi, zatim njemačko-iranski publicist Navid Kermani, moderirat će Maja Sever, pozivam vas da dođete, bit će sigurno zanimljivo i vjerovatno ćemo se ponovo dotaknuti Stepinca. Tako da dođite, lako večer. Jako pasivni i šutni.